Frankopani, emisija o aktualnostima s područja općine Brinje. Prvog utorka u mjesecu na RGS-u u 13 sati. Dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Frankopani. Riječ je o serijalu emisija koje smo posvetili aktualnim temama iz općine Brinje, a ona će ići jednom mjesečno, odnosno prvog utorka u mjesecu. Tema današnje emisije je Stari grad Sokolac. Inače, riječ je o spomeniku nulte kategorije i jedan je to od najljepših spomenika srednjovjekovlja. U povijesnim izvorima prvi put se spominje u 14. stoljeću. O starom gradu Sokolcu u našoj današnjoj emisiji razgovaram s mojom gošćom, direktoricom turističke zajednice općine Brinje, Danijelom Dasović-Franić. Danijela, dobar dan i dobro nam došli. Hvala, dobar dan vama i svim slušateljima Radio Gospića. Ja sam napravio kratku uvertiru vezanu za stari grad Sokolac, ali vi ćete nas malo više i pobliže upoznati, kako nas tako i naše slušatelje, sa ovom jednom kulturnom, lijepom, trajnom baštinom općine Brinje. Tako je, hvala vam na tome. Evo, moram prvo naglasiti kako Brinje ima bogatu prošlost, tako kontinuitet života na ovim prostorima teče još od razdoblja prapovijesti. O čemu svjedoče neki brinjski prapovijesni nalazi s lokaliteta brda Humac, na kojem su nađeni ostaci naselja ilirskog plemena Japoza koje se zvalo Moneti ili Monetium. Također moramo spomenuti nalaze slikovnog pisma paleolitskog lovca u Sinići Špilji i to je sve u neposrednoj blizini utvrde Sokolac. Kao što ste spomenuli, Stari grad Sokolac, to je srednjovjekovni plemički grad koji spada u spomenik nulte kategorije i predstavlja simbol Brinja, jer je veličanstveno zdanje izgrađeno početkom 15. stoljeća od knezova krčkih Frankopana, ispod čijih se zidina i razvilo naselje imenom Brinje. Brinje ko Brinje prvi put se spominje 1343. godine, a staru utvrdu dao je izgraditelj Nikola IV. Frankopan krajem 15. stoljeća. U to doba Sokolac je bio središte političkog, gospodarskog i kulturnog života, svratište iznimnih povijesnih ličnosti. Uslijed najezde turske vojske, Frankopani ustupaju posjed kralju koji u njega smješta vojnu posadu kao prvu obrambenu liniju Turaka. Znači, iako je Brinje bilo u nekoliko navrata napadano, ono nikada nije bilo osvojeno. To moramo svakako naglasiti. Od starog grada Sokolca ostala jedina očuvana kapela Svetog Trojstva, koja predstavlja jednu od najljepših očuvanih gotičkih kapela u Europi, te ulazna kula. U lipnju 2007. godine u supstrukciji kapele postavljena je stalna izložba pod nazivom Plemički grad Sokolac, koja posjetiteljima nudi informaciju o Sokolcu i ulozi knezova krčkih u hrvatskoj povijesti. Moramo isto tako reći kako je u doba Frankopana Sokolac bio iznimno reprezentativno zdanje, pa se u grad ulazilo kroz, recimo tako, kvadratnu trokatnu kulu. Nasuprot nje, istočnu stranu pravokutnog dvorišta, zatvarao je taj snažni volumen u Hrvatskoj jedinstvene dvorske dvokatne kapele i definitivno nešto što turisti itekako žele doći, obići, posjetiti i uživati u razgledavanju. Svakako. Cijela ta utvrda nekako je sazdana na više razina, tako da se plemstvo nikad nije miješalo sa običnim pukom, oni su uvijek bili na najvišoj razini, tako i u kapeli Svetog Trojstva možete vidjeti razliku između vratiju, znači na te tri razine. Najgornja razina vam je ulaz u pjevalište u koje se uluži u kapelu Svetog Trojstva, ona vam je napravljena od bogatih velikih vratiju. Srednja razina vam je ulaz za svećenstvo i običan puk, koja je puno manja i uža, ulaz je puno manji i uži, pa se točno vidi razlika između plemstva i običnog puka, a u toj supstrukciji, ono što sam spomenula, nalazi se izložba o Frankopanima kroz povijest. Dragi slušatelji, vrijeme je za prvi glazbeni broj u našoj današnjoj emisiji Frankopani. Slušate emisiju Frankopani.
Nakon glazbenog broja, dragi slušatelji, vraćamo se emisiji Frankopani. Ako ste nam se nešto kasnije pridružili, evo ponovit ćemo kako je riječ o serijalu emisija koje smo posvetili aktualnim temama iz općine Brinje. Emisija će se slušati prvog utorka u mjesecu, dakle jednomjesečno. Mi danas razgovaramo na temu staroga grada Sokolca. Doista smo puno toga doznali zahvaljujući mojoj gošći, direktorici turističke zajednice općine Brinje, Danijeli Dasović-Franić. Danijela, evo vi ste nam zaista podrobno rekli sve one bitne informacije vezane za stari grad Sokolac. Koliko ste zadovoljni posjećenošću, odnosno koliko je zapravo taj stari grad Sokolac meka za turiste? Pa moramo priznati da nismo skroz zadovoljni koliko bi trebali biti, jer to reprezentativno zdanje još nije u potpunosti turistički razvijeno. Problem je kod Sokolca što on još uvijek spada pod nadležnošću Hrvatskog restauratorskog zavoda koji i dalje vrši tamo iskapanja i rekonstrukciju jednog dijela. Tako da mi otvaramo to za turiste, ali još uvijek ne možemo turistički to predstaviti kao što bi htjeli. Izložba naziva Plemićki grad Sokolac u realizaciji Hrvatskog povijesnog muzeja također je nešto što je itekako dobro za pogledati, upravo kod vas u Brinju. Koliko je ta izložba izazvala interes da se dođe pogledati ta kronološka tematika samoga Sokolca? Pa moramo priznati da je interes dosta od osoba koje dolaze, stvarno ih zanima ta povijesno razdoblje Frankopana u Brinju. Znači na toj izložbi predstavljeno je cijelo razdoblje Frankopana u Brinju po nekakvim segmentima. Ima i različitih kamenih izložbenih primjeraka koji su nađeni točno na toj lokaciji. Je li bilo teška obnova staroga grada Sokolca s obzirom je li na kamenu strukturu? Pa moramo priznati da je dosta teška. Znači, obnova Sokolca još čak od 60. godina prošlog stoljeća. Koristi se izvorni kamen koji se koristio u ono razdoblje, ali zbog nedostatka financijskih sredstava on je jako usporen. Evo, obnova i dalje je u tijeku, ali je jako usporena. Rekli smo da je stari grad Sokolac u općini Brinje sa svojom iznimnom kulturno-povijesnom vrijednosti i prepoznatljivosti središte brojnih događanja. Što biste izdvojili od onih najaktualnijih društvenih događanja koji su ostavili pečat kad govorimo o aktivnostima oko staroga grada Sokolca? Pa ono stvarno je centar svih događanja jer se nalazi stvarno u centru Brinja. Moramo spomenuti da imamo i klasično modern koncert baš pored kapele Svetog Trojstva. Podno starog grada su prije se održavale zabavne manifestacije 80. godina prošlog stoljeća. Mi smo tu tradiciju nastavili tako da svake godine podno starog grada održavamo rock koncert 80. su godine, gdje sviraju stari bendovi koji su svirali 80. godina sa nekim gostima iznenađenja. Ove godine imat ćemo i predstavljanje knjige o Frankopanima koja će se održati na starom gradu Sokolca pored kapele Svetog Trojstva. Znači to će biti tijekom mjeseca lipnja, a o točnom datumu predstavljanja to ćemo još objaviti naknadno. To održava književnik Tomislav Beronić. Znači on će predstaviti svoju knjigu Frangere Pane, priče o Frankopanima. To znači je kratka zbirka, fikcija o knezovima krčkim Frankopanima utemeljena na stvarnim likovima knjeginja i knezova Frankopana i njihovih krštelima. A u toj knjizi se spominje i Brinje. Vrijeme za još jedan kratki glazbeni predah, dragi slušatelji, pa se vraćamo nastavku emisije Frankopani. Slušajte emisiju Frankopani. U našoj današnjoj prvoj emisiji Frankopani, dragi slušatelji, govorimo o starom gradu Sokolcu u općini Brinje. Podsjećam još jednom, moja današnja gošća je direktorica turističke zajednice općine Brinje, gospođa Danijela Dasović-Franić. Danijela, rekli smo zaista puno toga, puno tih bitnih informacija vezanih za stari grad Sokolac. Što bismo možda još na kraju mogli reći, a vezano za turizam, evo kad govorimo o turističkoj posjećenosti samoga Sokolca, prednjače nekako više domaći ili strani turisti? Pa sad
malo to, znači u vrijeme korone svi ti posjeti su recimo se skroz smanjili. Znači prije su više bili domaći posjetitelji jer je, znači Sokolac je recimo jedno reprezentativno zdanje koje možemo svrstati u arhitektonsko, povijesno, sakralne posjete. Znači on predstavlja širok spektar različitih posjetitelja koji mogu doći na taj dio. Više su uglavnom domaći dolazili posjetitelji. Nekakva vizija što se tiče staroga grada Sokolca u općini Brinje je, vjerujem, prisutna od vaše strane. Na koji način će se nekako to još moći više medijski podići da ljudi koji možda i nisu toliko upoznati sa starim gradom Sokolcem budu informirani gdje je najbolje mjesto za doći pogledati ovu kulturnu baštinu u općini Brinje, osim ostalih sadržaja? Pa mi se trudimo koliko možemo promovirati Brinje kao i kapelu Svetog Trojstva i Stari grad Sokolac općenito, ali sva druge prirodne i kulturne atrakcije u Brinju, koliko nam to financijska situacija dopušta. Primjerice, evo, Hrvatska turistička zajednica je objavila kao u zimskom periodu top 10 lokacija koje treba posjetiti, među njima je i Brinje i Stara utvrda Sokolac. Na koji način Stari grad Sokolac i Brinjsku utvrdu najviše promovirate? Pa najviše promoviramo na društvenim mrežama, ali znači sve bitne informacije vezane za Sokolac i za događanje oko Sokolca možete naći i na našoj web stranici i na društvenim mrežama i evo ovako u radijskim emisijama i prilozima koje radimo. Daniela, ima li još nešto što bismo na kraju ove naše emisije današnje vrijedili još čuti s vaše strane, a vezano za Stari grad Sokolac? Pa evo, ovim putem pozivam sve slušatelje da posjete Brinje i Stari grad Sokolac, da istraže, znači, Staru utvrdu i njegovu okolicu, te da uživaju u jedinstvenoj prirodnoj i kulturnoj baštini ovog područja. Dragi naši slušatelji, moja današnja gošća u emisiji Frankopani bila je direktorica turističke zajednice općine Brinje, Daniela Dasović-Franić. Daniela, hvala vam puno na sudjelovanju u ovoj našoj prvoj emisiji. Još ćemo se mi čuti u ovom serijalu. Hvala vam, lijepi pozdrav svim slušateljima i vama u studiju. Frankopani, emisija o aktualnostima s područja općine Brinje.